Ja, kukam kako je meni teško u gradskom prijevozu. 10 minuta se čeka, vozi se po 18-20 minuta. Grijanje radi. Evo sad jedan slučaj što se dešava na našem brdovitom Balkanu. Evo, upravo mi je kolega prešao granicu prije 8 minuta. Nešto u ponoći. Međutim, što je bilo prije toga? Kako se je pomerila granica, kad je došao pred granicu. Prije ponoć. Evo sad se vraćamo. Ovo je sve gužva. Evo kako je to teklo. Pola šest. I do ovdje je donekle bilo sve u redu, dokle. Znači od 15 do 11. Prelazio je 13,5 sati. To je na ovom mjestu. Ovdje je on stao. Znate, preko puta Spačve. Sad koliko ima to kilometara, koliko je to na sat? Vrijednosti vožnje, da viš kako je to sve lijepo išlo.